Poštovani gledatelji, dobro večer. S nama je večeras gradski pročelnik za obrazovanje Ivica Lovrić. Gospodine Lovrić, dobro večer i vama. Dobro večer. Na početku, kao i obično, slijedi jedan kraći uvodni prilog, pa pogledajmo. Hvala. Škola za život ili život bez škole? Vrag bi ga znao, ali nakon svega druga opcija se čini bliža istini. Sve je započelo navrat nanos i sforsiranom reformom koja se najprije nasukala na najduži štrajk u povijesti hrvatskog obrazovanja. I taman kad je štrajk obuzdan, pojavila se korona, a u zagrebačkom slučaju i potres. Ništa od toga nije pokolebalo naše resorno ministarstvo ni ministricu, koja je u svim ovim ugrozama prepoznala dodatnu šansu za svoju reformu. To što djeca ne idu u školu nije problem, već prilika za afirmaciju digitalnih tehnologija. Zato ministrica ne isključuje da se iduće godine na užas učenika, roditelja i nastavnog osoblja produži nastava na daljinu. S obzirom na najavljene izbore, teško da će se nju o tome išta pitati. Međutim, ako ni po čemu drugom, Blaženka Divjak zapamtit će se kao ministrica obrazovanja koja je, prepuštajući roditeljima na slobodnu volju da šalju, odnosno ne šalju djecu u škole, faktički dokinula Ustavom i zakonom propisano obvezno pohađanje osnovne škole. Gospodine Lovrić, četvrti je dan od famoznog povratka u školu. Što kažu brojke? Tko se vrati? Pa brojke kažu da se u Hrvatskoj vratilo negdje nešto više od 2% učenika od prvog do četvrtog razreda. U Zagrebu je to 4% ili nekih 1760 učenika. Danas ih je bilo 20 manje nego u ponedjeljak. Evo, to je jedna brojka koja govori sama za sebe dovoljno. U čemu je smisao tog? Pa ne znam, to bi trebalo pitati ministricu. Mi smo pokušali možda to dati smisao toj jednoj ideji, ali nikako i ne možemo nazvati povratkom djece u škole, odnosno nastavkom redovite nastave u školama od 11. svibnja, jer to se nije dogodilo. Nije se dogodilo iz razloga što nisu došla djeca, ali puno je toga zašto djeca nisu došla, pa možemo i to elaborirati. Ključno je što su mjere Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo takove da izrijekom vele da u školu trebaju dolaziti samo ona djeca čiji roditelji ih ne mogu zbrinuti na drugi način. Čak koriste termin zbrinuti. Znači, Hrvatski zavod za javno zdravstvo nakon te najave ministrice da će se ponovno škole otvoriti, da će se vratiti djeca od prvog do četvrtog razreda u redovitu nastavu, donijelo takove propise da se to dogoditi ne može. Znači, jedna neusklađenost Zavoda za javno zdravstvo i resornog ministarstva, pa je onda propisana skupina od najviše 9 učenika i tako dalje. Mi znamo da naši razredi u pravilu u gradu Zagrebu imaju između 20 i 26 učenika u razredu. Ministrica je to vrlo onako površno rekla, prosjek učenika u Hrvatskoj je 13,5 po razredu, pa eto, 4,5 neće doći i dobro. Što ćemo sa tih 4,5? Međutim, mi vidimo da ne da nisu došli 4, nego nije došlo 97% učenika ili 98%. Tako da, ključni je problem da u ovom trenutku, prema toj epidemiološkoj situaciji i uputama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, jednostavno nisu se mogli otvoriti škole. Moglo se nastaviti ono što smo mi imali od 16. ožujka na ovamo. A mi smo cijelo vrijeme, a opet sukladno preporuci vlade, za one roditelje koji su morali raditi, recimo gdje su oboje roditelja liječnici, koji ne mogu kod djeda, bake ostaviti dijete, oni su ih dovodili u vrtići, u škole, cijelo ovo vrijeme. Bez bilo kakve pompozne najave. I hvala našim prosvjetarima koji su to i u gradu Zagrebu i u cijeloj Hrvatskoj revno činili, zbrinjavali djecu, pazili na njih, radili s njima ono što je bilo u njihovom programu, u nastavi na daljinu. Tete kuharice su im kuhale i stvar je funkcionirala, međutim onda je ministrica valjda, ne znam što je ona htjela tom najavom, koja je neprovediva. Evo. I onda ima posljedica, kažem, nešto više od 2% učenika koji dolaze u školu. Naravno, stavili smo veliki pogon na raspolaganje. U sve te škole dolazi brojno osoblje, jako puno se potrošilo na higijenski zaštitni materijal i tako dalje. Dobro, nije vrijeme grijanja, još bi morali i grijati škole. A, kažem, da bi došlo 1, 2 ili 10 učenika u školu, od 111 zagrebačkih redovnih škola, danas u 19 škola nije došlo niti jedno dijete. Niti jedno dijete. Postavlja se pitanje, ko će to sve platiti? Pa evo, nažalost, dobar dio toga pada na osnivače. Na grad Zagreb, druge gradove. Učitelje, nastavnike koji dolaze, a koji zapravo nemaju posla. Nastavnici primaju plaću
iz proračuna Republike Hrvatske, osim ovih koji rade u produženom boravku, koji recimo plaća grad Zagreb ili druge jedinice lokalne samouprave. Ali međutim, troškovi. Puno je drugih režijskih troškova, jako puno je drugih troškova i koji su sad povećani, rekao sam, s obzirom na higijenski materijal, na zaštitna sredstva i na sve ono što moramo imati sukladno propisima. Eto, da bi se nekako nečiji hir, u ovom slučaju hir ministrice Divjak, ispoštivao. Zapravo je to hir, budimo na čistu, hir hrvatske vlade, a pomalo i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, jer očito njih nije pretjerano briga kako će to izgledati. Pa ne, ja ne mogu govoriti o mjerama Hrvatskog zavoda. One su vrlo jasne. I vjerojatno su one s medicinske strane korektno napisane. O tome ne mogu suditi. Međutim, kad su one takve, onda mi nismo smjeli donijeti odluku da djeca mogu krenuti na nastavu. Jer po tim mjerama ne mogu. Znači, ponovit ću opet, izrijekom piše da u školu može doći samo dijete čija su oba roditelja zaposlena, dijete koje je zdravo, gdje nitko u obitelji nije bolestan, niti ima nekih respiratornih smetnji i sličnih, i gdje roditelji ne mogu na drugi način zbrinuti dijete. Znači, kod djeda, bake, tetke, susjeda, i tek onda može doći u školu. I naravno, kad roditelji to pročitaju i moraju potpisati roditelj izjavu da je tomu tako. Znači, to se svede na nekih 2,5% djece. Da. Znači, ja ne bi ovdje posebno se bavio Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, ja vjerujem da su gospoda napravila ono što su oni smatrali da je stručno s medicinske strane u tom trenutku opravdano. Ali i da je smisao te mjere bio u biti da tih 2,5 ili 3% djece, čiji roditelji zaista moraju raditi, nemaju gdje drugo ostaviti, da ih ostaju u školi. I društvena uloga škole, onaj, kao odgovornog subjekta u zajednici, vrlo važnog, je da to ispuni. I osnivača, isto tako. I mi smo to radili na koncu od 16. ožujka na ovamo. Zašto je to ministrica prozvala povratkom djece u škole, nastavkom obrazovanja? I što je najgore, ona je još išla dalje pa je rekla, vidite, naše sve učiteljice su izvodile nastavu na daljinu za onu djecu koja nisu dolazila u školu. Ministrica je rekla prvo da se to više neće izvoditi. Da će djeca imati samo nastavu na HTV-u 3. Prema tome, što je van zdrave pameti, znači mi smo spuštali tu razinu obrazovanja, nije nastava na daljinu idealna, ali je puno bolje od TV programa. Da. Na koncu govori se 3 godine i potrošile se 2 milijarde kuna za informatizaciju škole, a mi obrazovni program, sjećamo se još Radio Televizije Zagreb, imamo preko 40 godina. Prema tome, mi se vraćamo na nešto što smo imali prije 40 godina u Hrvatskoj, a govorimo o silnoj informatizaciji. Tek nakon aktiviranja nas iz grada Zagreba, nekako prešutno ispalo, eto, mogu učitelji i učiteljice i dalje izvoditi i nastavu na daljinu. Čekajte, i kakva je sad situacija? Dakle, učiteljica ima 5 djece u razredu, ima ostalih 20 koji su doma i onda i za ove u razredu i za ove izvodi nastavu na daljinu. Da, pa u biti ovako, ja ću vam reći po prilici da. Situaciju. Imali smo čak, činim se, te priloge iz osnovne škole Gračani. Jedan učenik dolazi, njega primi njegova učiteljica, ona zna što taj dan trebaju raditi, s njim radi izravno, ali isto tako sve to komunicira putem ili WhatsAppa ili maila sa roditeljima i djecom koja su doma. Jer u tome djeci, naročito u prvom, drugom razredu, pomažu roditelji. E sad, imamo mi i drugih situacija gdje recimo dolazi 9 djece, ali je iz 4 godišta. I samo su s jednim učiteljem. Recimo učiteljem iz prvog, on ima dvojicu iz prvog razreda, dvojicu iz drugog, dvojicu iz trećeg i recimo trojicu iz 4. On sa tim svojima radi određeno gradivo, kao i onaj prvi, i sa svih ostalih 25 ili 24 koji su doma. Sa ove tri grupacije, njihovi učitelji koji su doma rade nastavu na daljinu, a on im pomaže umjesto roditelja da budu u to uključeni. Evo, to je ta praksa i ona sama po sebi nije loša, ali je problem što ministrica u startu nije htjela da bude tako. Ona je htjela da svih tih 9 ili ona jedan imaju nastavu, a da ostali doma gledaju televiziju. Da nema komunikacije njihovih učiteljica i dalje. Mi smo se u dogovoru sa ravnateljima zagrebačkih osnovnih škola tomu usprotivili i uspjeli. Svi zagrebački učenici i od 11. svibnja, kao što su imali od 16. ožujka do 11. svibnja, govorim prije svega učenicima od 1. do 4. razreda, imaju nastavu na daljinu i hvala svim zagrebačkim učiteljima i učiteljicama koji to svakodnevno, vrlo mukotrpno, bez ikakve financijske potpore od strane države, jer su same učiteljice kreirale svoje web stranice za svoje razredne odjele, koriste svoja računala privatna, koriste na koncu konca, one plaćaju i internet i sve iz svog vlastitog novca. Prema tome, mislim da se ministarstvo time bavilo kako im olakšati, kako ih stimulirati.
ono je bagateliziralo taj njihov rad i rekli su to nama ne treba, neka djeca gledaju televiziju. Da, istovremeno iz ministarstva, ne od same ministrice, moglo se čuti da se zapravo županije, odnosno grad Zagreb, doslovce natječu, pretpostavljam da ste to pročitali, ko će manje djece poslati u školu. Dakle, optužuje vas se direktno za opstrukciju ovog jednog plana. Kad, znači, ta je ministričina ideja o povratku u školu i početku nastave je propala, najbolje je nekoga drugoga optužiti. A pa ja sam rekao zašto je propala. Zato što se ona po uputama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo nije mogla ni provesti. I kako ministrica umjesto da iščitala te upute i bilo bi istog trenutka javno, jasno, ona je donijela odluku i to sam rekao u jednoj temi emisije prije nekoliko dana. Jedna od temeljnih lekcija psihologije vam govori, ako ste nešto pogriješili, puno vam je lakše optužiti onog drugog koji ni kriv ni dužan, nego priznati svoju grešku. A ministrici je očito uvijek lakše za svoje pogreške optuživati druge nego ih priznati. Jeste li se vi tijekom njezinog mandata, dakle kao prvi čovjek zagrebačkog obrazovanja, ikada susreli s ministricom? Službeno? Službeno nikad. Službeno, nikad. Slučajno da, službeno nikad. Obratili smo joj se bezbroj puta, pisanim putem, međutim... Se dobili kad odgovor? Nikad. Nikad. Nikad odgovor, ukazivali na probleme i tako dalje. I to je, postoji i još jedna vrlo zanimljiva stvar, da je grad Zagreb pogodio razorni potres. Skoro će prije 2 mjeseca, mi još nikakav kontakt od strane ministarstva službeni nismo imali, da su nas pitali kako vam je, što je, trebali vam nešto. Na koncu konca, da li uopće možemo mi organizirati nastavu 11. svibnja? Da li možemo u situaciji kad su oštećene brojne škole organizirati državnu maturu? Ne. Kao da se u Zagrebu ništa nije dogodilo i to je jedan način ponašanja na koji smo se mi navikli. Mi ćemo, zagrebački obrazovni sustav će funkcionirati bez obzira tko i kako obnašao posao ministra. Da, dakle, situacija nije baš samo hoće li djeca ići u školu, neće ići u školu, nego je to jedno pitanje zapravo poštivanja Ustava i zakonskih odredbi ove zemlje. Dakle, nije stvar, dopustite, dakle, ne mogu roditelji odlučivati hoće li djeca ići u školu ili ne. A Ustav Republike Hrvatske vrlo jasno kaže da je osnovna škola obvezna i da mora biti dostupna svoj djeci pod jednakim uvjetima. Ovdje ja ne bih... Vi ste upozorili na kršenje Ustava? Ja, apsolutno. U kojem segmentu? Ključan je taj segment što je ministrica rekla. Oni koji dođu u školu imat će normalnu nastavu, oni koji ne dođu u školu gledat će Hrvatsku radio televiziju. Imaće nastavu, takozvanu nastavu na trećem, jedan sat dnevno, koji uopće nije usklađen sa njihovim programom. A sad zamislite još da mi u biti kršimo prava 98% djece, da samo 2% dolazi u školu ili 2,5%, da ostali su doma i da oni nemaju pravo na obrazovanje, osim nastavi na trećem. I mi smo se u tom segmentu usprotivili i rekli smo, ako je tako, onda sva zagrebačka djeca, a poželjno i sva hrvatska, moraju imati iste uvjete, a to je nastava na daljinu. Evo, to je bio razlog tog našeg prijepora, jer je to kršenje hrvatskog zakona i prije svega članka 66 Hrvatskog ustava. I hvala Bogu, ponovit ću opet, zahvaljujući zagrebačkim ravnateljima i zagrebačkim učiteljicama i učiteljima, mi smo u tome i uspjeli. Da. Nekad smo, dakle, sve donedavno smo nerijetko prozivali roditelje, moram odmah reći, uglavnom mahom romske obitelji, pa ih čak i kažnjavali zbog toga, jer djeca nisu djecu slali u škole. Sad odjednom je ova zaista loša praksa postala najnormalnija. Pa da, ali... Niste krivo rekli, naprotiv. Međutim, ja neću ulaziti u medicinske razloge. Dopuštam da medicinski razlozi opravdavaju tu mjeru da zaista u školu moraju doći isključivo zdrava djeca i to samo djeca onih roditelja koji ih nemaju gdje drugo zbrinuti. To je tako. Tako je propisao Hrvatski zavod za javno zdravstvo i to možemo opravdati ovom situacijom u ovoj školskoj godini. Po meni, kad gledamo te upute, zaista nije trebalo zavaravati javnost i govoriti o nekom povratku djece u škole. Trebalo je normalno završiti ovu nastavnu godinu i dobro se pripremiti za 1. rujna i za početak sljedeće školske godine. Trebalo je nastavno završiti onako kako smo imali nakon 16. ožujka. Ako je trebalo razmišljati da nekog vratimo u školu, onda je možda trebalo razmišljati o maturantima, o kojima se najmanje govori i koji su nekako, mislim, ova školska godina je teška za sve naše učenike. I za one koji su krenuli prvi put u školu, nisu se uspjeli adaptirati, i za osmaše, pogotovo koji razmišljaju o svom upisu u prvi razred srednje škole, ali daleko u najnezgodnijoj poziciji su maturanti. Zbog toga što ste samo jednom u životu maturanti, što taj prelaz u svijet odraslih ne možete i oni ne provode u normalnim okolnostima i
Umjesto da ih razumijemo koliko im je teško, koliko neće imati tu priliku koju su imale sve generacije prije njih i nadamo se i poslije njih da će od svečanog polaganja državne mature pa do one naše norijade ili ne znam plesa kvadrile na nekom od europskih trgova, da su uskraćeni za sve to, još im je i teret vrlo, vrlo nejasne državne mature. Gdje u jednom trenutku se kaže polagat će se samo obvezni ispiti, pa se onda promijeni nakon nekoliko dana odluka, kaže polagat će se izborni predmeti, pa se onda kaže polagat će se obvezni predmeti, ali ne gradivo iz drugog polugodišta ove školske godine, ali recimo ostane gradivo iz drugog polugodišta u izbornim predmetima. Zbog čega? Eto tako. I meni je posebno u ovom trenutku, želim to apostrofirati, žao maturanata, jer su u izuzetno teškoj poziciji, a sustav, prije svega resorno ministarstvo, o njima ne brine, naprotiv, kao da se trudi da im još više tu i onako njihovu tešku završnu srednjoškolsku godinu oteža i opstruira. I spomenut ću samo da, recimo, Francuska država je po prvi puta, a ima najdulju tradiciju državne mature u Europi, ukinula državnu maturu, baš iz ovih razloga. Vi mislite da je trebalo ukinuti u Hrvatskoj u ovim uvjetima? Apsolutno. Niti je trebalo vraćati djecu u škole, osim da škola igra onu svoju društvenu ulogu, što sam rekao, da čuva i brine o djeci čiji roditelji moraju raditi, niti je trebalo pokretati nastavu, a trebalo je dobrano razmisliti o ukidanju državne mature što se tiče ove školske godine. Međutim, kad je u pitanju državna matura, to je jedan projekt koji nešto više od desetljeća živi kod nas, koji je, i možda je ovo bila i prilika da ga se, a danas je, sad je popularno govoriti o resetiranju, da ga se dobro promisli i da se vidi i da ga se osvježi, modificira, pa da se možda razmišlja i o nekim drastičnim mjerama. Da. Kad već spominjete zapravo da je ova kriza bila nekakva šansa za nešto drugačije, neki ljudi koji se dosta razumiju u obrazovanje kažu, govorimo sad o osnovnoškolskom, da je ovo bila izvrsna prilika da mi konačno prestanemo, ne računajući Tursku, biti jedina zemlja u Europi koja nema devetogodišnje osnovno školstvo. Da, mi možemo i treba govoriti o devetogodišnjem osnovnom školstvu, međutim, to se ne može riješiti ukratko. To je dio dugoročne strategije države i zahtjeva iznimna ulaganja u infrastrukturu. Možda smo mogli silne milijarde koje smo potrošili u mandatu ministrice Divjak potrošiti za obrazovnu infrastrukturu. Jer mi nemamo dovoljno učionica, doslovno rečeno dovoljno učionica za devetogodišnje osnovno školsko obrazovanje. Da, malo izgleda čudno, gospodine Lovriću, da to može jedna Crna Gora, Makedonija, a ne može Hrvatska. Može i Hrvatska, ali mora biti dio strategije. Znate, i to ne možete preko noći. To se sigurno ne može riješiti u jednoj školskoj godini. Niti potezom pera. Ali mora biti dio strateškog ulaganja. Međutim, mi od posljednja tri desetljeća, ako gledamo, obrazovanje nije bilo strateški interes nijedne hrvatske vlade. Dakle, nije bio prioritet. Prema tome, ti problemi se nisu niti pokušali riješiti, a nismo se ni dogovorili u kom pravcu ćemo ih rješavati. Spomenuli ste maturu, dakle, bio je ovaj probni test, dakle, mature iz Hrvatskog. Nije uspio. Pa nije uspio. Mi pričamo 3,5 godine o informatizaciji, o e-školi i onda je na prvom testu ta e-škola padne. Hoće se pisati 21.000 učenika, na koncu se uspije priključiti njih 13.000. Onda su razna opravdanja, jesu se, ali je problem samo kapaciteta naših mreža. Znači, nisu kvalitetno razvijeni informatički kapaciteti o kojima se toliko govori. I to nekako prolazi u tišini. Znate, jer mi pričamo o nekako sav naglasak osim škole za život je informatizacija hrvatskog školstva, a mi trenutno ne možemo odjednom 20.000 maturanata priključiti na mrežu i da pišu 11. Sami ste rekli, ni ja ni vi nismo epidemiolozi, ali to ne znači da smo lišeni nečeg što se zove zdrav razum. Najprije za početak, zašto sve može biti otvoreno, osim samih škola, a istovremeno ti isti epidemiolozi nas uče svaki dan da su zapravo djeca najmanje ranjiva skupina. Dakle, vi zapravo nemate nekog ispod 20 godina, valjda čak ni u svjetskim okvirima, ko je uopće obolio od korona. Da, teško mi je o tome govoriti, ali je neobično. Okupljanje je dopušteno do 40 osoba, učionice smije biti 10. Da. E sad, ja sam slušao neke opravdanja, da pitanje vremena koliko se boraviti. Međutim, dopušteni su i treninzi sportaša u zatvorenim prostorima, pa čak i fitness centri. Teško mi o tomu govoriti, ali opravdano se mogu postavljati ova pitanja koja ste vi sad naveli.
Da. Drugo, jedno od pitanja, dakle, mi smo cijelo vrijeme tu u ovih zadnjih mjesec i pol dana i na svjetskoj razini se napadala Švedska zbog svog blagog pristupa samoj epidemiji. Na kraju smo došli do podataka da jedna Belgija koja ima jako restriktivni model ima 3 puta više mrtvih od Švedske. Drugo, zašto sad ne priznamo da je ovaj model koji sad imamo u Hrvatskoj švedski model, osim u jednom segmentu, što mladi Šveđani idu u škole, a Hrvati ne mogu. Hrvati ne idu, da. Pa teško mi je na to pitanje odgovoriti. Ja zaista, što se tiče obrazovanja, mislim da sam dosta jasno rekao. Ukoliko su takve rigorozne mjere, nema uvjeta za normalno školstvo. Onog trenutka kad epidemiolozi zaključe, donesu odluku da nema razloga za takvim rigoroznim mjerama, možemo pokrenuti škole. Međutim, s obzirom da je praktički nastava za maturante gotova. S obzirom da su nam ostale još neka 4 tjedna ostalih razreda, mislim da je neodgovorno i neozbiljno u ovom trenutku više vraćati učenike u razred, bez obzira na epidemiološke uvjete. Da. I da je to neke... na koncu konca i stresno i trebamo voditi zaista, zaista brigu o djeci. Imam osjećaj da oni koji donose odluke kao da donose za nekog imaginarno, kao da djeca ne postoje. Da. Spomenuli ste mature, dakle nekakve stručne ispite kad su strukovne škole, niko ih ne spominje. Dakle, oni sad moraju ići dakle, na te stručne ispite i od njih se, meni je to zaista djeluje groteskno, oni moraju potpisati izjavu dakle, da nemaju simptome. U slučaju, govorim opet o epidemiolozima, ali postoji zdrava logika, bolesti koja možete biti zaraženi, a da nemate simptome. Najprije o toj izjavi. Izjavu kad potpišete, čekaj, ukoliko nije istinita, trebali bi imati sankcije. Najprije, ko će provjeravati kad neko ulazi u školu, je li ta izjava odgovara pravom stanju stvari ili ne? Ko? Da, u školu. Učitelji koji nemaju nikakvog... U školama ne postoje kompetentne osobe koje to mogu provjeravati. Ima tu dosta kontradiktornosti, apsolutno. Druga stvar, hoće li ta djeca zbog toga, jer ta izjava ne bude odgovarala pravom stanju stvari, snositi neke sankcije? Pa ja se nadam da neće. Čemu onda izjava? To bi tek bilo apsurdno da snosi. Ali čemu onda izjava? Pa da, ja sam spominjao i ovu izjavu koju potpisuju roditelji za učenika od 1. do 4. razreda, koja je isto vrlo, vrlo diskutabilna. Međutim, ona je propisana sa one razine na kojoj se donose takve odluke. I to bi možda bilo pitanje i za Zavod za javno zdravstvo u svakom slučaju. Da, mislim da bi jednostavno sad u ovom vremenu u kojem živimo možda trebalo nakon one početne euforije malo uključiti i nešto mrvu logike, zdravog razuma. Opet, mislim da nije trebalo komplicirati. Ovdje čini mi se da je postala jedna želja, naročito u našem ministarstvu, da se pošto potom normalizira nastava pod navodnicima, a da opet je postao jedan strah od epidemiologa da to ne izazove nešto kontra. I onda su napravili tako rigorozne mjere. Vratit ću se opet, po meni, do konca ove nastavne godine nije trebalo vraćati djecu u škole, izuzev, rekao sam, oni koji zaista nemaju gdje drugo, boraviti. I drugo, ako se trebalo razmišljati, onda se trebalo voditi brigu o maturantima. Međutim, za maturante je prekasno i mislim da je jedino pravo rješenje bilo završiti nastavnu godinu s onim ocjenama koje su djeca imala do 16. ožujka, s tim da ponavljača ne bi trebalo biti. A maturanti, nema ih ni ovako u osnovnoj školi. A maturantima i onako priznati, pa njihovi profesori koji su s njima 4 godine najbolje znaju kakav je koji maturant i koju ocjenu zaslužuje. I mislim da bismo izgubili puno, dobili puno vremena, odnosno ne bi gubili vrijeme i na ovakve teme o kojima mi danas razgovaramo i na brojne frustracije, nezadovoljstvo. Ja sam jučer primio jednu skupinu zagrebačkih maturanata koji su doslovno ogorčeni, ali su bespomoćni. Nažalost, i grad Zagreb kao osnivač nema nikakvog utjecaja na državnu maturu i možemo isto samo govoriti, ali s druge strane nas nema tko čuti. Pita li itko uopće išta nastavnike, učitelje u cijeloj toj priči? Pa kao što vidite, ne. I njima se propisuju odgovornosti, malte ne da bi... Jer vi sad, recimo, učiteljice za ovu djecu koja dolaze u školu od 11. svibnja dobili su ulogu da im moraju servirati obrok, iako nemaju zdravstvene uvjete, jer ne polažu onaj kolokvijalno higijenski minimum koji moraju biti kuharice. Pa drugo, nije njihov posao, oni nisu kuharice. Ne, ja sam rekao, ali nemaju ni uvjete, niti polažu. Moraju mjeriti i temperaturu, zašto isto nisu. I tako, niz je tu pitanja. Znate, i nelogičnosti, jako puno. Pa, ako rade dvostruki posao, trebali bi biti dvostruko i plaćeni, je li tako? Da, i to je. Ali pitanje je da li im treba nametati dvostruki posao. Ja mislim da nitko ne treba raditi onaj posao za koji nije educiran i za koji nije stručan. Drugo pitanje je, kakva je situacija s vrtićima? Pa u vrtićima je
situacija takva da smo mi u gradu Zagrebu od 16. ožujka pa do 11. svibnja ove godine svaki dan zbrinjavali negdje između 200 i 500 djece. Znači oni roditelji koji nisu imali, nije bilo redovitog odgojno obrazovnog rada, nego prije svega se radilo o zbrinjavanju djece, gdje su ona djeca bila čuvana i imala su prehranu i radila se jedna edukacija s njima oko te jedne zdravstvene, razvijanja higijenskih navika, zdravstvene zaštite sukladno vremenu u kojem živimo. I, kažem, dolazilo je negdje od 20 do negdje skoro 500 djece, ovisno o danu, to ovisno o tome kako su roditelji morali raditi. Danas je ta brojka negdje na 4000. Koliko je to u postocima? To je negdje 12% u postocima. 12%. I tu su isto djecu dovode samo oni roditelji koji, kao i u škole, koji moraju raditi i ne mogu ni na koji drugi način zbrinuti dijete. Što rade uopće zaposleni u vrtićima sada kad vrtići ne rade? Pa kao i brojni zaposleni u Republici Hrvatskoj. Ništa. Neki su doma, ne, jedan dio radi. Ono što su naše odgojiteljice u zagrebačkim dječjim vrtićima, sve su imali jednu komunikaciju, isto jednu vrst, iako to nije obveza, i na tomu im hvala. Znači sve su one za svoje odgojne skupine organizirali jednu vrst edukacije na daljinu. Komunicirali su cijelo vrijeme s roditeljima. Kako to izgleda sa djecom od 3-4 godine? Nije to sa djecom, to je prije svega bila komunikacija sa njihovim roditeljima. Što bi bilo poželjno, na koju temu raditi s djecom? O čemu razgovarati, što im pročitati, što s njima možda crtati i tako dalje. To je bilo objavljivano i svi naši vrtići su te sadržaje objavljivali na mrežnim stranicama, ali su i putem ovih komunikacija elektronskih danas odgojiteljice komunicirale s roditeljima. I to je nešto što nije u opisu. Ja ne bih rekao da nisu radile su i ono što nije bilo njihovo, ali to klasičnog dolaska na posao, osim za manji broj, nije bilo. No kako nam je interes očuvanja radnih mjesta, njihova egzistencija, njihova radna mjesta nisu dolazila u pitanje, niti će doći. Da, još jednom, dakle, da ponovim pitanje, dakle, sad imamo švedski model u svemu, osim u ovome. Da li vi možete, dakle, kao prvi čovjek zagrebačkog, dakle, obrazovnog sustava, uputiti inicijativu bilo prema Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo ili vladi, dakle, uvijek govorimo o vladi, jer gospođa Divjak je sastavni dio te vlade, da se zapravo situacija onda u kompletno preslika i Švedske, ako već imamo u svim segmentima. Ili da se preslika iz Švedske ili da imamo neki originalni hrvatski model, a ne da je mješovito. Pa rekao sam, što se tiče naše komunikacije s vladom, mi smo nekoliko primjedbi upućivali Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. U pravilu oni su to spuštali onda na zagrebački stožer, odnosno nastavni zavod Andrije Štampara. Iskustva nam što se tiče komunikacije s državnom razinom nisu dobre. Dakle, nema. Nema povrata, nema ih. Nema povrata. Ili, recimo, Hrvatski zavod za javno zdravstvo spusti na nastavni zavod Andrija Štampar, a ministarstvo uopće ne odgovori. E sad dolazimo do jedne stvari koju ste spomenuli. Dakle, uz ovu koronu, to je i situacija, Zagreb je pogodio potres. Za početak, malo brojki, dakle, imamo 111 osnovnih škola, koliko imamo srednjih? Mi imamo 75 srednjoškolskih ustanova. Imamo 60 gradskih vrtića koji radi na 226 lokacije. Uglavnom, 433 objekta koriste naši vrtići, osnovne i srednje škole. I ako dodamo centar SUVA, koji je doduše u sustavu zdravstva, onda 434. Ako dodamo SUVAK, određenu štetu smo mi imali na 168 objekata. Znači, na jednoj... Da. Na jednoj trećini i to je šteta od one najlakše koju mogu sanirati domari uz to da smo im kupili materijal pa do zaista 12 objekata gdje će sanacija trajati od godinu do dvije. Prvo pitanje, jesu li ti objekti svi osigurani? Nisu. Zašto? Uglavnom nisu zato što je takva politika osiguravanja bila da nije bilo uključeno osiguranje od potresa. Sad se pokazuje da je to bilo... Da, da je naš pročelnik Alinić bio u pravu koji nam je najavljivao potresa. Mi, mnogi od nas, nismo u to vjerovali. Ili ja mislim da velika većina nije vjerovala. Dakle, objekti nisu osigurani. Iz kojih zapravo sredstava, najprije, kolika je ta šteta na tim objektima? Da li vi imate... Mi još u ovom trenutku ne možemo govoriti o ukupnoj šteti, jer da bi mogli znati štetu, moramo izraditi svu projektnu dokumentaciju. Mi smo snimili štetu i znamo u koji stupanj oštećenja je, s obzirom na uporabljivost.
Međutim, kad izradimo projektnu dokumentaciju i troškovnike za najviše oštećene objekte, moći ćemo donekle sagledati i financijski iznos štete. A budući da je grad Zagreb vlasnik i osnivač svojih ustanova, jedino što je obveza da kao vlasnik to obnovi, da sanira štetu i postoji još jedna odredba u zakonu o odgoju i obrazovanju, čini mi se da je to 142. članak koji govori da u onim školskim objektima u kojima je ugrožena sigurnost učenika, a to je dobar dio ovih o kojima sam rekao koji su stradili u potresu, da se onda njihova obnova financira iz državnog proračuna. E sad, i to je jedno područje gdje mi nikakvih informacija iz nadležnog ministarstva još uvijek nemamo. Da li se, možda se oni pripremaju, možda će oni izdvojiti dio novca za to, ali mi za sad nikakvih informacija nemamo. Međutim, ja sam ih već jednim svojim pismom podsjetio na to i podsjećat ćemo ih i dalje, jer to je njihova obveza. Znači, ako bi sad gledali zakonske propise, štetu treba sanirati i grad Zagreb i Republika Hrvatska. U kojem odnosu? E, nije odnos nigdje propisan. Ako bi iščitavali zakon o odgoju i obrazovanju, onda de facto štetu u školama bi trebala sanirati država, štetu u vrtićima, budući da je jedini osnivač i da to nije uloga države, grad Zagreb. Kad bi pokušali tako tumačiti zakonske odrednice. One nisu decidirane, ali s obzirom na obvezu države kad su u pitanju osnovne i srednje škole, onda njih država, kad su u pitanju dječji vrtići, grad Zagreb. Da. Da li je itko, dakle, pretpostavljam da ste vi obišli sve škole? Jesam, gotovo sve. Gotovo sve? Gotovo sve, one najoštećenije, pa recimo tih 168, negdje oko stotinjak sam obišao. Da. Da li je itko... Mislim, nakon potresa, inače sam odranio... Prema vašim saznanjima, da li je itko od države, dakle, iz resornog ministarstva, obišao škole u Zagrebu? Jedino... Iz ministarstva, koliko znam, nije nitko, ali premijer Plenković dva dana nakon potresa obišao, zajedno smo bili, bio i gradonačelnik, obišao je jedno od teže stradalih škola, osnovnu školu Markuševac. I to je to. Dakle, što u ovom slučaju nalazimo se, dakle, pred parlamentarnim izborima, pretpostavljam da poznato vam je to, što zakon o obnovi Zagreba neće biti izglasan. Da. To je sad jasno. Danas je trebala krenuti javna rasprava, neće biti izglasan. To nije dobro za Zagreb i Zagrepčane, ali dobro je da je barem krenula javna rasprava. I to je krenula na inzistiranje gradonačelnika, no ili ova vlada ili vlada koja će se formirati nakon izbora morat će preuzeti veliku ulogu u obnovi Zagreba. Što to znači za početak sljedeće školske godine? Dakle, da li možemo dozvoliti sebi situaciju da te škole ostanu? Mi ne možemo to sebi dozvoliti i nismo. Ja moram reći da smo dan nakon potresa, 23. mi krenuli sa snimanjem stanja, izradom dokumentacije i do sad smo na 44 lakše oštećena objekta otklonili štetu. Od ovih 167 na dijelu objekata su radovi u tijeku, na dijelu još nisu. Međutim, naša je namjera i mislim da ćemo u tomu sigurno uspjeti da do 31. kolovoza ove godine saniramo štetu na 145 objekata. Na 155, ostaće nam 13 objekata koje nećemo moći sanirati, jer će njihova sanacija trajati od 12 do 24 mjeseca, ovisno o objektu. Da. Znači, veliku većinu štete mi ćemo u organizaciji grada Zagreba i gradskim sredstvima, što ne znači da sukladno zakonu o obrazovanju i za ono što saniramo nećemo ispostaviti račun Ministarstva obrazovanja. Mi pripremamo dokumentaciju, znači jedan od uvjeta je procjena sudskih vještaka, mi tu dokumentaciju pripremamo i negdje za 50 objekata koji su najteže oštećeni, mi ćemo sasvim sigurno pripremiti dokumentaciju i zatražiti sredstva iz proračuna Republike Hrvatske. Bilo ovoj vladi ili onoj koja dođe poslije toga. Da. Na 13 objekata, rekli ste, na njih ne možemo računati. Računati od godinu do dvije čak. Godinu do dvije. Do dvije. To su teže oštećeni objekti. Radi se o pet osnovnih škola, pet srednjih škola, dvije srednje plesne škole i jednom učeničkom domu. Ovo drugo sve uz velike napore, uz veliki trud, mislim da ćemo sanirati do 31. kolovoza ove godine. Da. Gdje će učenici tih škola? Ići će u neke druge škole. Imate li već sada riješenje? Nemamo, imamo mi neke naše planove.
Nismo ih još, vjerujem, negdje tijekom lipnja da ćemo ih objaviti. Prvo ih komuniciramo i s vijećima roditelja i sa ravnateljima. Nije to jednostavno organizirati. U pravilu će djeca ići u one škole koje rade u jednoj smjeni. Ono što mogu reći da gotovo sa sigurnošću da će, recimo, gimnazija Tituša Brezovačkog ići u Mioc, da će prva ekonomska koja je jako oštećena najvjerojatnije ići u prirodoslovnu školu Vladimira Preloga, da će učenici iz osnovne škole Bukovac ići u osnovnu školu Žuti Brijeg i tako. Ima tih stvari koje smo možda već sad u situaciji sa sigurnošću reći, ali negdje tijekom lipnja do polovice lipnja ćemo imati jasnu sliku gdje će tko ići. Da. Jedna ideja, mislim da je rekao varaždinski župan Čačić, je zapravo da cijela ova priča sa ovim povratkom nema smisla, da je možda bilo pametnije pričekati 1. srpnja, vidjeti kakva će biti situacija, pa djeci produžiti školu za 15 dana da se zaključe ocjene i to. Je li to neko rješenje? Pa nije ni to rješenje. Pogotovo, znate, svi naši maturanti koji misle nastaviti studirati u inozemstvu, oni se u srpnju, kolovozu moraju upisati. Upisni rok koji su i raniji na našim fakultetima, ali mi možda možemo na našim fakultetima pomaknuti upis. Ali na europskim ili američkim ne možemo. Jedan dio maturanata planira nastavi školovanje. Ja mislim da je po svim ovim rokovima nastavna godina trebala završiti, ali na način da se, kao što sam malo prije rekao, da se ne ponavlja. Evo, sad u ovom trećem dijelu emisije, dakle, moram vas pitati, kako vi uopće vidite cijelu ovu priču, ovu školsku godinu, ovu školu za život? Zapravo se pojavljuju i neki prijedlozi da je sve u toj mjeri neregularno, a jeste, da bi zapravo bilo najpametnije poništiti školsku godinu. Da, i onda bi mi se o svojoj našoj djeci uzeli jednu godinu života. Ona je sasvim sigurno upitna regularnost. Od tog nesretnog štrajka koji je loše iskomuniciran, gdje se nije prosvjetna vlast postavila kako treba, koji se mogao puno ranije završiti i koji nije smio trajati tako dugo i na takav način. Ali tu ne krivim zaposlenike, ni sindikate, ne daj Bože, nego prije svega prosvjetnu vlast, pa i vladu Republike Hrvatske koja se to mogla postaviti. I tek kad se zaista ozbiljno uključio premijer, onda se šteta što se možda nije uključio ranije. Do toga da su zaista s ovim prekidom nastave, je cijela nastavna godina istraumatizirana. Ona, kad bi gledali u tom stručnom pogledu, neće dati rezultate koje bi trebala dati, ali Bože moj, imali smo mi i ratnih godina i otežanih okolnosti i iskraćivanja nastave i manje dana, pa opet te naše generacije su se poslije, uspjeli su to nekako u sljedećim razredima barem dijelom nadoknaditi, a neki čak i više. Evo, tako da je iza nas jedna godina, ali ono što je najgore što ovim finišom, ovim i odnosom i prema učenicima od 1. do 4. i prema maturantima, mi još otežavamo tu školsku godinu. Umjesto da smo nekako olakšali djeci, da smo smanjili te traume, naročito ovima najmlađima, mi ih potenciramo. To ne samo da utječe na tu odgojno-obrazovnu komponentu ili na količinu ili vrstu znanja s kojim će djeca završiti tu školsku godinu, nego utječe i na njihov psihički razvoj, utječe na njihovo zdravlje. Tako da, kažem, puno toga mi odrasli smo, naročito sa razine prosvjetne vlasti, još dodatno zakomplicirali djeci umjesto da smo im olakšali. Kako je praksa drugih evropskih zemalja? Evo, samo da kažem gledateljima, u Sloveniji su jednom bili potpuno decidirani. Dakle, škola je obvezna za sve. Dakle, nema, hoće neko ići, neće ići. Mi smo mogli ili primijeniti rješenje. Meni se osobno, kad sam govorio o francuskom modelu, jer oni imaju najdulju tradiciju i maturi, ili smo trebali vratiti djecu u cijelosti na nastavu, ili ne vraćati nikoga. Bliži sam ovome, ako su zaista tako epidemiološke situacije, da ne vraćamo nikoga. Pogotovo što vam je ostalo. Maturant ima još tjedan dana do kraja nastave. Što ćete vraćati? Znate. Ali, Bože moj, mi smo napravili neku kombinaciju niti nastavka obrazovanja, niti totalnog nenastavka. I imamo to što imamo, jednu nedorečenost i jednu anarhiju koja u biti se proteže i u drugim dijelovima. Znate, i kad je u pitanju kurikularna reforma, i kad je u pitanju takozvana e-škola i takozvana škola za život koja se pretvorila za vrijeme štrajka u život bez škole, pa i poslije je tome doprinjela korona i tako. Mislim da je jedno razdoblje iza nas kojeg se nećemo rado sjećati kada je u pitanju obrazovanja. Da. Spomenuli ste, najprije, činjenica je da od samog prvog dana, dakle,
odnosi između grada Zagreba i resornog ministarstva, odnosno između gradonačelnika i ministrice Blaženke Divjak, nisu bili, blago rečeno, idilični, zapravo nisu bili nikakvi. Pa ja mislim da tu osobno nema nekih loših odnosa. Međutim, što vam se događalo? Kako je gospođa Divjak vukla niz poteza koje smo mi smatrali lošim za odgojno obrazovanje, pa recimo to inzistiranje na informatizaciji, na e-školi koja nikad nije zaživjela. Vidjeli smo i sad da 20.000 učenika se ne može priključiti i pisati esej. Drugo, na tom jednom nasilnom uvođenju takozvane škole za život ili toj jednoj lošoj reformi kurikula, izuzetno lošoj, stručno neopravdanoj, pa do toga da jednostavno sustav ne funkcionira obrazovni. Sjećate se jako dobro, ali što je bilo sa posebnim razrednim odjelima. Mi recimo imamo u jednoj zagrebačkoj školi posebni razredni odjel za djecu s poteškoćama formiran još lani u kolovozu. Cijelo u školsko, još uvijek nismo dobili suglasnost ministarstva. Znači, sustav ne funkcionira. Sjećate se što je bilo sa tisućama suglasnosti za pomoćnike koje ministarstvo jednostavno nije bilo sposobno izdati. A po pravilniku koji je donijela ministrica izdaju te suglasnosti. I tako, jednostavno, sustav ne funkcionira, a nekim marketinškim trikovima se prikazivalo da je to nešto genijalno. I ono što nas je smetalo, naročito kada su u pitanju prava zaposlenika, pa i ta obrazovna infrastruktura po školama. Sjetimo se osnovne škole iz Vukovara koja godinama tek se sad počela obnavljati, ili one dvorane iz Babine Grede i tako dalje, pa i nekih zagrebačkih škola u koje bi nam rado došao taj novac, evropski ili iz državnog proračuna. Ministrica je u isto vrijeme u južnokorejsku opremu trošila 2 milijarde kuna, pravdajući to ne znam čime, a za plaće učitelja na kojima počiva sustav, za školsku infrastrukturu, jer bez kojih ne možemo, gdje vi ne možete, ako djeca nemaju iste prostorne uvjete, ako im je prevruće ili prehladno, pa kako će se normalno obrazovati? Ako nemaju sportsku dvoranu, ako nemaju kabinete. Evo, to su bili razlozi na koje smo mi jedini u gradu Zagrebu. Ja ne znam zašto drugi osnivači, druge županije, da li ste neke političke korektnosti ili su vezani nekim stranačkim stegama, nisu jasno govorili ono što su znali meni reći, recimo, kad bi se ovako sastali. Drago mi je da se prošli tjedan, mislim da je Koprivničko-križevački župan je imao, pa je rekao dosta, pa javio se ovaj gospodin Čačić, pa su rekli u Koprivničko-križevačkoj županiji, su rekli mi nećemo uopće otvoriti škole. I to u Zagrebu nismo rekli, ali smo ih otvorili, međutim, zaista u onoj mjeri u kojoj je to nužno za tih 4% djece. Prema tome, imam osjećaj da su političke i stručne hrabrosti jedino mi u gradu Zagrebu ove 3,5 godine imali i da smo ukazivali na probleme. Recimo, ja sam jednu osobnu satisfakciju doživio kad je bio ovaj protest, odnosno skup prosvjetara u vrijeme štrajka na Trgu Bana Jelačića, pa ako bi pogledali sve one transparente i sve natpise koje su nastavnici i učitelji nosili, to su sve teme na koje smo mi u vremenu prije toga ukazivali u gradu Zagrebu. Praktički smo pogodili sve ono što je tištilo nastavnike i one koji dobro poznaju situaciju u hrvatskom školstvu, mi smo na to ukazivali i to je na koncu završilo na transparentima na Trgu Bana Jelačića. Iz ministarstva će reći da ste se vi suprotstavili digitalizaciji, odnosno tabletizaciji, jednostavno, jer vas tamo nije bilo u toj nabavi. Ne, bilo je na Humboldtu, to je bilo nekih iz ministarstva. Nema, to je ispod svake razine, znate. Međutim, kad govorimo o tabletizaciji, o tome uopće mi smo ukazivali i na tu problematiku. Em je došla u školu skupa, a ne kvalitetna oprema. Em je došla oprema i djeci koja im nije potrebna. Što o tom možemo, o mentalnoj demenciji, o tome razgovarati jako puno i o štetnosti digitalnoj demenciji. Digitalnoj demenciji. I možemo puno razgovarati. Samo ću vam jedan detalj. Jedna naša zagrebačka gimnazija ima sa jednom japanskom školom suradnju. Bili su ti učenici i profesori prije godinu i nešto dana. I onda sam ih ja molio da nam donesu prezentaciju svoje škole i informatičku opremu. Tamo nema. Oni se ne mogu načuditi koliko mi imamo računala i pametnih ploča. Toga u Japanu nema. I to nije nužno za kvalitetno obrazovanje. Naprotiv, to može iz niza razloga štetiti kvalitetno obrazovanje. Da, spomenuli ste u nekoliko navrata Francusku. Tamo su i mobiteli zabranjeni. Pa naravno. I to je bio jedan dio onaj aktualnog predsjednika, dio predizbornog programa. I kad je pobjedio, onda je... To smo mi isto predlagali ministrici. Ali mi smo otišli u sasvim drugom pravcu.
Da, rekli ste da je Milanović zagovarao to da se aktualni predsjednik, da. Macron. Macron, ne, govorim aktualni francuski predsjednik. To je bio dio njegovog predizbornog programa. Da. No, sad imamo jednu drugu situaciju, kako god to izgledalo, da su zapravo sve, čuju se glasovi, da je ovo zapravo, ova škola na daljinu, sasvim okej, i da bi to moglo profunkcionirati ne kao privremeno, nego kao stalno rješenje. To se čuje čak iz ministarstva ako se korona kriza nastavi, pa čak i ako se ne nastavi, da li je to zapravo budućnost. Kako vi vidite u školu na daljinu? To je nužno zlo. Ili najmanje loše zlo u ovoj situaciji. Ta škola na daljinu je bolja od nastave na trećem. Ali zamijeniti školu, zamijeniti taj kontakt učenika i nastavnika, to ne može nikakva škola na daljinu i o tome je, pa ja bih rekao da je bogohulno razgovarati. Onaj tko misli da to može zamijeniti redovitu školu, onda mu je, nije, mjesto mu je daleko, daleko i od škole i od obrazovnog sustava. Da. Spominjute često ministricu, dakle, tražili ste kao stranka njezinu smjenu. Nije prošlo. Da, dosta davno. Dosta davno. Dosta davno smo tražili, pa smo vidjeli da nema konsenzusa, odnosno da ta neka politička, pa čak i oporba u tom trenutku nije bila spremna, onda su oni poslije išli sa zahtjevom za smjenu, čini mi se dosta neozbiljnom. A znate zašto nema smjene ministrice ili bilo koje druge ministrice? Zato što, ponovit ću, niti jedno hrvatskoj vladi, a nažalost često puta ni oporbi. Jer ovi koji su danas u oporbi bili su dva mandata na vlasti. Hrvatsko školstvo i hrvatsko obrazovanje nije prioritet. Ono je deklaratorno. Kao što nije ni demografija. Deklaratorno da, osnujete ministarstvo, od mjera imate niti jednu. Tako imamo ministarstvo obrazovanja, čak i trošimo novce. Često puta je bilo izgovora da nije bilo novca u mandatu. Ove vlade je jako puno novca izdvojeno za obrazovanje. Puno više nego prije, ali opet u krive stvari. Na to smo mi ukazivali. I to mi opet kaže, odnosno meni govori, a ja vjerujem i onom ko dublje promišlja, da nije obrazovanje bilo prioritet niti ovoj aktualnoj vladi. Da. Iz ministarstva zapravo često Zagrebu prebacuju ministrica za postavljanje škola, participaciju roditelja, nedostatak temeljnih higijenskih potrepština. Dakle, gradonačelnik je uzvratio da se djeca peru ruke u lugu, to je inače lug je pepeo, za one koji ne znaju. Ali najprije da krenemo sa ovim higijenskim potrepštinama. Da li u tome zagrebačke škole oskudijevaju? Ne, ja mislim da zagrebačke škole u tome prednjače. To uopće nije, to vam je izmišljen problem. Kad vam nemaju što spočitnuti, onda naprave tako i neki zagrebački oporbeni političari. Mi smo čak došli u situaciju i da su naši ravnatelji i ravnateljice pisali, vjerojatno ste i čitali priopćenje i ukazivali i prozivali te koji takve laži šire i neistine. Prema tome, to nije ozbiljna tema. Tu jednu parodiju koju je gradonačelnik izveo, jer, znate, njemu je pitanje novinara bilo postavljeno baš u prirodoslovnoj školi Vladimira Preloga, koja između ostalog proizvodi i sapu. I proizvodi za svoje potrebe i za tržište. I onda su ga pitali da nema... Znate, to je apsurdno i ta priča o lugu koji je nekad korišten. Da, pepeo se nekad koristio. Nekad se koristio. Da. Vjerojatno se u nekim dijelovima svijeta i dan danas koristi. Lukšija se. Tako je, umjesto sapuna. I prema tome, to je bila tako jedna parodija. Znate, to je isto kao da dođete u Plivu i kažete, ne znam, da fali onaj suma meda ili nečega. Da. Evo, tako vam je to. I to nije, međutim, kad govorimo o investicijama, samo u zadnjih 12 mjeseci, u gradu Zagrebu je pušteno u rad, otvoreno 6 novih školskih športskih dvorana. I ništa im se nije dogodilo? Ništa im se nije dogodilo. 4 škole, 2 vrtića, jednu smo školu nadogradili. Znate, to je investicija od nekih preko 600 miliona kuna. U tih godinu dana u Hrvatskoj nije sagrađena niti jedna škola. Ali ne samo u toj godinu dana. Ja ne znam... U zadnjih 10 godina nije sagrađeno toliko koliko je grad Zagreb sagradio samo u zadnjih godinu. Da ne idem dalje. Imate, mi smo baš zbog ovih... Participacija roditelja... O tom da ne govorimo uopće, simbolično. Jer taj socijalne mjere koje grad Zagreb ima kad je u pitanju participacija roditelja u vrtićima, u osnovnim školama, u tim posebnim programima je simbolično. Ali ću reći jedan podatak koji i mene, moram reći, iznenadio. Spomenuo sam 433 obrazovna objekta. Da.
U mandatu gradonačelnika Bandića, od tih 433, sagrađene su 93 potpuno nova. I dograđeno je 35. Znači 128. Gotovo trećina. Znači, zagrebački, mi čak kažemo da baštinimo negdje 600 godina školstva, ali recimo da zadnjih 4 stoljeća imamo one prave tragove i osnovno škole i školstva. Da, evo Miroslav Krleža 190 godina, da zadnjih 200 godina imamo intenzivno školstvo. A trećina svih školskih objekata je sagrađena u zadnjih 20 godina. I sad neko kaže da ova gradska uprava ne radi ništa. Znate, to je i mene iznenadilo koliko je to puno, onaj koji sam isto polovicu tih ili skoro 11 godina. Da. Gospodine Lovrić, ostalo nam još svega 3-4 minute da se okrenemo bliskoj budućnosti. Dakle, najprije, upisi u osnovne škole. Kako će to izgledati? Što se tiče upisa u osnovne škole, bit će prilagođeni trenutnoj situaciji. Znači, od sljedećeg ponedjeljka naši roditelji mogu, mi očekujemo negdje između 8,5 i 9 tisuća prvašića, jer bit će odgoda, bit će nekih razloga. Oni mogu na www.terminko, znači opet online, terminko.com, prijaviti se liječniku za liječki pregled i bit će obavješteni kad mogu liječki pregledati. Kad se obavi dijete, kad se liječnici zagrebački počinju od sljedećeg ponedjeljka, izlaze iz ovog programa korone i počinju redovite preglede djece za upis u prvi razred. Kad obave taj liječki pregled, najavit će se opet preko mrežne stranice škole koje pripadaju na pregled u školi i onog trenutka kad dobit će od škole termin, kad obave i pregled u školi, istovremeno će se upisati. Upisi u srednje škole, kako će to izgledati? I to ćemo raditi od ponedjeljka pa dok ne upišemo svu djecu. Sa upisima u srednje škole, kako će to izgledati? Što se tiče upisa u srednje škole, ministarstvo donosi odluku, još nije donijelo odluku u upisu, čekamo ju, ali spomenut ću jednu novinu koja je za nas vrlo bitna, to su upisi u dječje vrtiće. Oni počinju 25. svibnja i trajeće do 5. lipnja, ali po prvi puta ove godine isključivo elektronskim putem, na daljinu. Znači, na mrežnim stranicama vrtića ili Gradskog ureda za obrazovanje, roditelji će naći obrazac koji će popuniti, usto će skenirati sve one dokumente koje trebaju preložiti i neće morati dolaziti u dječji vrtić. Riješit će problem upis. Hoće li biti školske godine ako ove restriktivne mjere ovakve kakve sad jesu, gdje zapravo, rekli ste i sami, niko ne ide u školu. Pod ovakvim mjerama koje je donio Hrvatski, ne može biti. Ne može biti normalne školske godine, ali ja sam čvrsto uvjeren da mi na jesen ćemo imati redovitu školsku godinu i da ovakve restriktivne mjere neće biti na snazi. Sve drugo bilo bi pogubno za školstvo. Da. Stvar je inače, ne morate se sa mnom složiti, dosta jednostavna. Jednostavno u jednom trenutku netko će prestati brojati zaražene i to je to. Da. A možda nam dotle neko i objasni kako to da se jedna, po meni bar, najrizičnija grupa, a to su naše sugrađanke koje grade na blagajnama trgovačkih centara, nije mi poznato da je ni jedna zaražena, očito je to preduvjet i najbolje stečeni imunitet. I ne daj Bože, ne želimo ni da se zarazi, niti jedna onaj zaposlenica. Ne samo trgovačkog centara, nego bilo gdje drugo. Da. Ja vjerujem u... Šta je vaša poruka da se naučimo živjeti sa koronavirusom? Pa moja poruka da je virusa bilo i da će ih biti, ali mislim da se mi moramo pripremiti za normalnu školsku godinu na jesen i za normalan život. Eto, vidjet ćemo kako ćemo uspjeti u tome. Možda se vidimo ponovo na jesen. Opet, kažem, imate i dodatni taj problem, dakle, sanacije tih objekata. Evo, rado bi mi o sanaciji objekata zadali smo si vrlo, vrlo visoku, smo postavili letvicu sanacije, ali mi nemamo izbora, mi vrtiće škole moramo pripremiti za novu pedagošku i školsku godinu. Bilo bi nam lakše da imamo pomoći od tamo od kud bi trebali imati. Za sad je nema, ali mislim da će se i ona dogoditi ili dragovoljno ili time što ćemo se mi pozvati na zakonske obveze države, pa će to morati izvršiti. Da, otkad su Feničani izmislili novac, mnoge stvari su lakše. U svakom slučaju, hvala vam lijepo što ste bili gost Z1 televizije. Hvala lijepo i vama. A mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo u utorak u 20 sati i 5 minuta.